Evo, nastavku emisiju poznaćemo vas s jednim novim brendom. Prvi put u Hrvatskoj modeli s Down sindromom sudjeluju u kampanji jednog hrvatskog modnog brenda, Lulibo. Imam prilike evo u studiju pozdraviti manekena, nje roditelj, odnosno mame, i dizajnericu i vlasnicu ovog brenda. S nama je Larisa Počić-Filipaj i njezina Laura, trogodišnja. S nama je Martina Vuković i trogodišnji Kristijan. I ovdje je s nama Vanja Tolić, dizajnerica, dakle Lulibo brenda. Dakle, vi ste nam došli iz Zagreba. Hvala što ste došli, izdvojili svoje vrijeme. Sad ćemo pozvati, dobro nam došlo biti svi zajedno. Hvala, hvala vam. Za početak, evo da kažemo da je Kristijan ove godine izabran za ambasadora jedne neprofitne globalne organizacije iz Sjedinjenih Američkih Država, Notting Down, i to kao jedan od 35 djece iz cijelog svijeta. Evo, pa čestitamo, to je jedan lijep i veliki uspjeh. A Laura nam je već ovdje poznata, ona je malo češće već u našem studiju i evo sada je u prilici, dakle, nositi model ovog brenda. Pa evo, za početak, kako je nastalo evo, do ove suradnje, da upravo Kristijan i Laura budu modeli i da nešto više doznamo o samom brendu. Kojim redom? Može o brendu? Po početcima. Može. Znači, kako je Kristijan bio izabran ove godine za tog malog ambasadora te globalne organizacije? Ja sam, vidjevši drugu djecu koja su isto članovi te organizacije i koji su bili angažirani u razno raznim modnim kampanjama u svijetu i tako dalje, jednostavno bila, evo, onako, došla sam na ideju da možda bi i naša djeca u Hrvatskoj mogla nešto tako ostvariti sa našim domaćim brendovima. Pošto to još kod nas, evo, nitko nije napravio sa djecom sa Down sindromom. I eto, tako, ideje su se nizale jedna za drugom. Ja sam kontaktirala dizajnericu. Evo, ona je oduševljeno pristala. Imala je viziju kakvu smo evo imale mama Larisa i ja, koje tad smo se već poznavale jedno vrijeme, i jednostavno eto tako. Mm-hmm. Oni sad i nose upravo odjeću. Da. Iz vašeg brenda. Evo, možemo li nešto više doznati, dakle, o kakvim materijalima, gdje živjete, kako dolazite do ideja i zašto ste upravo evo se uključili da imate manekene s Down sindromom. I ovaj mjesec je u biti posvećen djeci s Down sindromom, pa je onda to nekako upravo zgodno se i poklopilo. Je, da, dobar početak je, smo izabrali. Pa naš brend je, znači, osnovan prije godinu dana i sve proizvodimo u Hrvatskoj. Znači, od tiska, šivanja, samog dizajna, smišljavanja svega. Proizvodimo od organskih materijala koji imaju GOT certifikat, zato da bude najzdravije za njihovu kožu. I svaki naš dizajn priča priču o malim likovima koje smo mi nacrtali, pupersima koji simboliziraju biti djecu u njihovim fazama odrastanja. Uh-huh. Tako je, na primjer, ovaj kombinezon priča priču o jednom dinosauru koji simbolizira u biti djecu koja vole crtat, pa je tako tu nacrtano. Teško je sad vidjeti, ali tipična igra ono, roditelja, tata se igra i baca dijete u zrak, a mama ga ono panično lovi. I tako trudimo se da svaki dizajn ima neku svoju priču i svaka odjeća, i tako da su nam djeca neistrpan izvor inspiracije. Bilo mi jako drago kad nas je Martina kontaktirala, zato što mi je drago da uopće imam priliku sudjelovati u ovakvom nekom lijepom projektu sa lijepom namjerom, da možemo pomoći djeci sa Down sindromom u inkluziji, u svakodnevne životne aktivnosti. Jer mislim da dosta ljudi ima predrasude iz nekog neznanja, čisto ne znaju šta oni mogu, šta ne mogu, šta su sposobni. I na ovaj način će se ljude više informirati. Automatski mi kao okolina i društvo možemo im više pružati prilika tamo gdje iz neznanja im recimo ne bi pružali. Uh-huh. Koliko ste vi bili sad evo, upoznati s Down sindromom? Jeste li već pa uživali? Ne, iskreno nismo bili uopće upoznati. Dakle, prvi početak su već dobro napravili, dakle, da, vas informiram. Da, i sam projekt je djelovao i na samo mene. Znači, da, da. Mi kad smo krenuli na to snimanje, meni je bilo kako ćemo ih zabavljati, šta oni mogu, oni znaju plesati, jel oni znaju na koji način ćemo ih zabaviti. Na kraju, na snimanju je bio totalni show. Ono. Evo, imamo ja prilike vidjeti kako je to dakle, u finalu. Da, znači, ono, snimanje je teklo kao da su ono, mali profesionalci pred kamerama. A moramo opet vratiti se na to da imaju samo 3 godine. Da. Dakle, jako su dobro to odradili, znači. Jesu. I strpljivi su bili stvarno, sve ono, sve savršeno, bez jedne zamjerke. Vole biti u centru pažnje?
Pa znate da i ja to čekam, recimo kod Laure, i koliko vidim i Kristijana, ne toliko jako izraženo koliko se očekuje, barem ne za sad. Ja bih rekla, iznenađujuće, dobro to sve ide. I kako su vaše iskustva, evo, kako je bilo na snimanju? Snimanje za njih nam je izgledalo nevjerovatno dobro. Za nas mame i za njih dizajnere malo teže, jer mi smo se više stresali i brinuli oko toga nego sama djeca. Oni su to prihvatili kao jednu igru i to su i pokazali svojim ponašanjem. To je uvijek tako na snimanju, tako da isto nije neka razlika. Da, a mi smo bili svi mokri. Da, i brinuli smo se kako će to sve, to je i za njih novo i za nas je novo. Tako da kad smo na kraju sve to završili, kad smo vidjeli rezultat, mi smo bili, mislim, svi smo, sve tri strane su prezadovoljni. Ne znam uopće kako se izraziti, koliko smo sretni, kako to dobro ispalo. 1. listopada je kampanja krenula. Kakve su evo prve reakcije? Dobro, Laura je rekla svoju reakciju. Okay. Uglavnom, reakcije su isto iznad očekivanja. Sretni smo jako da je javnost tako dobro reagirala sa svih strana, sa svih pozicija, ne samo mediji koji su isto fenomenalno izreagirali, ali do ljudi, do okoline, zbog kojih smo to i radili, zbog kojih to i radimo, ćemo raditi dalje. Zbog drugih mama da vide da je sve moguće, da slobodno se ohrabre i počinju krenuti rušiti sve te predrasude i podizati granicu, jer oni to mogu. Otvorili su biti vrata za takve aktivnosti, pa vjerujem da će i drugi hrvatski dizajneri prepoznati mogućnosti koje se nude, dakle biti na sceni, ali istovremeno i djelovati edukativno i pružati informacije na jedan drugačiji način. Da. Vaša iskustva? I reakcije koje ste dobili. Kusa su divna. Da, i nama je to bilo prvi puta da smo se okusili u nečem takvom. I u svijetu mode i fotografiranje, cijeli taj set, sve, angažman oko toga. Nismo mi iz tog svijeta. Znate, trebalo je puno proučavati, puno se angažirati oko svega. Jednostavno neke stvari nismo znali, onako smo ušli, smo entuzijastično, nadobudno, sve to s nekakvim, imali smo viziju kako bi to trebalo izgledati, ali kako proces ide, tako se stvari spontano mijenjaju, rađaju se neke nove ideje, svatko doda nešto svoje, nešto dizajnerica, nešto mi, nešto nam sama djeca pokažu, kako bi možda trebalo se prilagoditi i tako. Znači sve je dobro prošlo, što je za vas bilo jedno pozitivno iskustvo. Za koju dobe i dizajnirate odjeću i gdje će se ona moći i na koji način nabavljati? Mi za sad radimo do 6 godina, ali svake godine nekako to ide prema gore, produžavamo. Pa ćemo vidjeti, vjerojatno ćemo se širiti za malo stariju djecu. Proizvodnja je tu, kako mislite gdje nabavljamo? Gdje mogu ljudi nabaviti? Imamo sad imate web svoje trgovine ili samo preko weba? Da, web shop imamo i u nekim trgovinama smo, ali koje nisu naše, već u nekim koncept storovima hrvatskih dizajnera, recimo, takvim dućanima, ali plan nam je sad i na inozemno tržište se širiti. Upravo s ovom kampanjom mislim da ćete postići dobar rezultat. Tako da, Laura radi svoje rezultate. Malo scenu razmišlja, samo Laura ti nastavi. Mi ćemo reći što će se događati sad dalje. Dakle, vi ste kampanju pokrenuli. Što se tiče i vas roditelja, djece sa Down sindromom i nalazite se u raznim udrugama, što sad dalje vama slijedi, pogotovo u ovom mjesecu? Larisa. Mi nastavljamo dalje sa medijima. Znači, ne reagiraju odmah svi jer moraju se koordinirati sa svojim planima, programima i tako dalje. Tako da odgovora imamo i poziva imamo za sudjelovanje i promoviranje i dalje same kampanje, to je tek tjedan prolazi. Tako da nastavljamo s tom pričom, od znači medija pisanih do digitalnih. I nastavljamo nas dvije, još imamo i već još jednu suradnju već dogovorenu
za Božić, ne? Uh-huh. Tako da će oni još jednu kolekciju će nositi od drugog brenda. I evo, idemo dan za danom, da tako kažemo, ne? Eto, Laura vidjet ćemo šta će budućnost pokazati. Izabrala i lijepu haljenicu, a i dobru knjigu. Da. Tako da, i sad će i vratiti na mjesto, vidiš kako se super. Niša, mi ćemo se morati sad pozdraviti, pratit ćemo i dalje kako napreduje kampanja, odnosno kakve reakcije izaziva, a vjerujem da kao i do sada će biti samo pozitivne. Želim puno uspjeha u daljem radu. Hvala. Evo, pa možda nekakvu modnu reviju organiziramo u studiju, sam možda malo nešto starijom djecom, ali u svakom slučaju nas zanima evo što nam imate pokazati. Tako evo, hvala vam lijepo što ste evo došli vi iz Zagreba, Larisa, evo mi smo malo češće ovdje, ali vidjet ćemo se još. Hvala na pozivu. Hvala i vama. Pozdrav, Laura, hoćeš nam nešto pročitati? Laura? Da, može nešto. Ništa, dragi gledatelji, hvala vam lijepo što ste bili danas uz nas. Pratite nas i dalje na programu kanala RI. U 18 sati možete pratiti naš dnevnik. Srećan pozdrav.